Zdravo svima, dobrodošli na moj kanal. U ovom videu ćemo se baviti vrlo zanimljivom temom o biljci koja liječi mnoge bolesti. Pružit ću vam nekoliko korisnih savjeta koje biste mogli primijeniti u svakodnevnom životu. Prije nego što krenemo, ne zaboravite ostaviti like i pretplatiti se na kanal kako biste bili obaviješteni o svim budućim videima koje objavim. Krenimo. Riječ je samonikloj, jestivoj biljci koju mnogi smatraju korovom. Bokvica je rasprostranjena diljem svijeta, a postoje više od 200 vrsta bokvice. Najčešće se koriste dvije vrste, uskolisna i širokolisna bokvica. Listovi bokvice su bogati vitaminima, mineralima, vlaknima i antioksidansima, a također sadrže ljekovite tvari kao što su iridoidi, flavonoidi i tanini. Bokvica se često koristi za liječenje upalnih stanja kao što su artritis, bronhitis, ekcemi i akni. Istraživanja su pokazala da bokvica ima protupalni učinak i može smanjiti bol i oticanje. Također, sadrži tvari koje su učinkovite u borbi protiv raznih bakterija i gljivica. U nekim studijama bokvica je pokazala učinkovitost protiv raznih patogena koji izazivaju infekcije. Bokvica se često koristi za ublažavanje simptoma alergija poput kihanja, suzenja i svrbeža. Pomaže u izbacivanju sluzi i olakšavanju disanja kod prehlade i kašlja. Djeluje na sluznicu dišnog sustava i potiče kašalj kako bi se sluz izbacila. Ova biljka se može naći u prirodi, na livadama, uz puteve i na drugim otvorenim mjestima. Listovi bokvice beru se kada su mladi i svježi, obično u proljeće i rano ljeto. Nakon berbe, listovi se suše na toplom i suhom mjestu, a zatim se mogu koristiti u različitim ljekovitim pripravcima. Ovo je jedan od najpopularnijih recepata za bokvicu. Potrebni sastojci su suhi ili svježi listovi bokvice, voda i med. Za jednu šoljicu čaja potrebno je jedna kašičica suhih ili svježih listova bokvice preliti s kipućom vodom. Pokrijte i ostavite da odstoji 10 ili 15 minuta, a zatim procijedite. Zasladite medom po želji. Ovaj čaj ima brojne zdravstvene prednosti, uključujući ublažavanje upala, pomaže kod kašlja, bronhitisa i astme. Preporučuje se popiti 2 ili 3 šoljice čaja od bokvice dnevno. Međutim, uvijek se treba posavjetovati s liječnikom prije početka konzumiranja bilo kakvog biljnog čaja. Bokvicu možete koristiti i kao oblog. Evo i kako. Sitno nasjeckajte svježu bokvicu. Stavite bokvicu u posudu i prelijte kipućom vodom. Ostavite da se ohladi na sobnoj temperaturi. Navlažite gazni ubrus ili čistu krpu u vodi u kojoj se bokvica namakala. Stavite vlažnu krpu na područje tijela koje želite tretirati. Oblog od bokvice ima protupalno, antibakterijsko i analgetsko djelovanje. Može se koristiti za ublažavanje boli i upale kod raznih stanja poput artritisa, ozljeda mišića i zglobova, upale sinusa i sl. Hvala vam što ste me pratili do kraja ovog videa. Ako imate nekih prijedloga za sljedeći video, napišite mi u komentarima. Ne zaboravite se pretplatiti i pritisnuti zvonce kako biste dobili obavijesti o svakom novom videu koji objavim. Vidimo se uskoro.